Koncentracijski logor Jasenovac je bio najveći logor formiran na teritoriju nezavisne države Hrvatske za vrijeme Drugog svjetskog rata, znači u periodu između 1941. i 1945. godine. Logor su formirali pripadnici ustaškog pokreta koji su bili kolaboracionisti nacističke Njemačke na teritoriju današnje Hrvatske i logor je funkcionirao 4 godine, od kolovoza 1941. godine do travnja 1945. godine. Znači, radilo se o jednom logoru koji imao nekoliko funkcija. Znači, zatočenici koji su ovdje bili deportirani su bili primorani na jedan prisilan rad u sklopu samoga logora. Često se radilo o čitavim obiteljima, muškarci, žene i djeca, a ono u stvari po čemu je logor najzloglasniji, to su te masovne egzekucije koje su se ovdje događale na mjestu logora Jasenovac. Kad govorimo u stvari o logoru Jasenovac, to je u stvari bio jedan kompleks od nekoliko lokacija koje se nalaze na ovom području, a taj glavni najveći logor bio je formiran na ovom mjestu gdje se danas nalazi spomen područje Jasenovac. Nakon što su pripadnici ustaškog pokreta osnovali nezavisnu državu Hrvatsku u travnju 1941. godine, nakon što su preuzeli vlast, oni su vrlo brzo u roku nekoliko tjedana proglasili rasni zakon. Ti rasni zakoni su se odnosili na Židove i na Rome. Međutim, u ideologiji ustaškog pokreta oni su kao svoje glavne neprijatelje vidjeli Srbe. Tako da su te 3 etničke zajednice bile progonjene na osnovu rasnih zakona i na osnovu ideologije ustaškog pokreta. Isto tako, ovdje su bili zatočeni i politički zatvorenici, znači Hrvati, bosanski muslimani, Slovenci, pripadnici ostalih etničkih grupa koji su živjeli na prostoru Hrvatske, današnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine, i oni su također bili deportirani u logor. Tako, ako ćemo pravno onda definirati što se ovdje dogodilo za vrijeme Drugog svjetskog rata, logor Jasenovac je mjesto genocida nad Srbima i Romima, mjesto holokausta nad Židovima i mjesto masovnih zločina protiv čovječnosti, protiv pripadnika ostalih naroda koji se nisu slagali sa politikom ustaškog pokreta. Ono po čemu se logor Jasenovac razlikuje od drugih logora koji su bili uspostavljeni na teritoriju okupirane Europe u Drugom svjetskom ratu je ta što u većina logora su bili pod upravom nacističke Njemačke. Međutim, ovdje na teritoriju nezavisne države Hrvatske bila jedna specifična situacija, a to je da su logori bili formirani od strane lokalnih kolaboracionista, a to su bili ustaše. Isto tako bih spomenuo da su nacisti u svom pristupu imali jedan industrijski način egzekucije zatočenika, znači u logorima smrti koji su bili formirani najviše na teritoriju današnje Poljske. Ovdje u logoru Jasenovac nije bilo plinskih komora i egzekucije koje su se događale u samom logoru su se često događale uz jedan direktan kontakt između zločinaca i žrtve. Često su se događale hladnim oružjem, tako da se radilo jednom vrlo brutalnom i krvavom mjestu koje je, znači, ovdje funkcioniralo kroz te 4 godine Drugog svjetskog rata.
Zbog rasnih zakona i zbog ideologije ustaškog pokreta bilo je slučajeva kada su čitave obitelji bile deportirane u logor Jasenovac, znači i muškarci, žene i djeca. To je prvenstveno isto tako bio slučaj u prve 2 godine logora, 1941. i 1942. godine, iz razloga što je jedan veliki broj, s jedne strane, Židova bio deportiran prema logoru. U svibnju 1942. godine je također počeo jedan masovne deportacije Roma prema logoru Jasenovac i došlo je do toga da su djeca bila odvojena od roditelja. Neki roditelji su bili poslani, deportirani na prisilni rad na područje Njemačke, neki su čak završili u nacističkim logorima na teritoriju današnje Norveške, a djeca su upravo bila najranjivija za takve teške higijenske uvjete kakve su bili u logoru, na manjak hrane, manjak brige od strane čuvara logora prema djeci, prema ostalim zatočenicima i ostavljeni u takvim uvjetima dogodila se jedna visok stupanj smrtnosti djece u logoru, tako da na poimeničnom popisu žrtava djece navedeno je oko 20.000 imena djece koje su izgubili svoj život u kompleksu logora Jasenovac. Tijekom 1942. godine priče o strahotama koje su se događale u logoru Jasenovac su dolazile i do drugih područja Hrvatske i u čitavoj toj situaciji pojavila se jedna grupa ljudi koji su pokušali pomoći ljudima, prvenstveno djeci koja su bila u logoru. Na čelu čitave te akcije bila je gospođa po imenu Dijana Budisavljević. Inače, ona je bila rođena u Austriji, a bila je udata za jednog profesora na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. I s obzirom da je bila Austrijanka, da je govorila njemački jezik, ona je uspjela doći do određenih dozvola kako bi došla na prostor logora Jasenovac i kako bi pokušala spasiti djecu iz logora. I zahvaljujući njoj, negdje blizu 10.000 djece je spašeno i izvučeno iz logora. Nažalost, neki su bili u tako teškoj situaciji da i čak kada su otišli izvan logora, nisu uspjeli preživjeti i umrli su tim sljedećim danima i tjednima.
Spomen područja Jasenovac je osnovano 1968. godine i praktički rad same institucije mislim da možemo podijeliti u dva razdoblja, možda čak i tri razdoblja. Znači, prvo razdoblje je bilo znači, od samog tog osnutka do negdje 1990. 1991. godine i u tom razdoblju, znači kada govorimo kada je Hrvatska bila i dalje dio Jugoslavije, jedan veliki broj školskih grupa sa područja čitave Jugoslavije je posjećivalo spomen područja Jasenovac. Znači u nekim najboljim godinama, to je bilo neki kraj 70-ih, početkom 80-ih, je godišnje znalo biti više od 300.000 posjetitelja, a to su prvenstveno bile školske grupe. Znači, nije postojala nikakva obaveza da bi škole posjećivale spomen područja Jasenovac, ali sjećanje na Drugi svjetski rat je bilo nešto što je bilo vrlo bitno. Drugo razdoblje bi bilo razdoblje 90. godina prošlog stoljeća, kada su se na području Hrvatske, Bosne i Hercegovine vodile borbe, znači izbio je rat, tako da su ratne okolnosti i događale i na samom području Jasenovca, odnosno ono što je spomen područja Jasenovac. U tom razdoblju 90-ih spomen područja Jasenovac nije imalo uopće građu i memorijalni muzej je bio zatvoren 15 godina, od 1991. godine do 2006. godine. Tako da, ako onda možemo pratiti broj posjetitelja, možemo znači, to raditi nakon što je muzej ponovno otvoren 2006. godine. Znači, u tim nekim prvim godinama godišnje je bilo oko 8.000 posjetitelja, a u zadnjoj godini prije pandemije koronavirusa bilo je 16.000 posjetitelja u spomen području Jasenovac. Znači, to kad se usporedi sa ovim godinama 70-ih, 80-ih prošlog stoljeća i kad se to usporedi s brojkama koliko slični memorijali na području Europe imaju posjetitelja, te brojke što se tiče spomen područja Jasenovac su puno skromnije. Znači, radi se znači, i o organiziranim grupama koji ovdje dolaze otprilike polovica posjetitelja iz Hrvatske, polovica je iz stranih zemalja i ono što smo mi prepoznali da u stvari jedan vrlo maleni broj školskih grupa iz Hrvatske posjećuje spomen područja Jasenovac i to je nešto što smo pokušali promijeniti. Tako da smo 2020. godine u suradnji sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja pokrenuli projekt u kojem je ministarstvo osigurala financijska sredstva da bi školske grupe iz Hrvatske znači, mogle putovati autobusom do spomen područja Jasenovac i u tih već nekih mjesec dana kada je objavljeno u medijima da je taj projekt pokrenut, nama se javilo već 50 grupa, što je bilo vrlo ohrabrujuće i pozitivno. Nažalost, kao i u većini drugih aktivnosti i u Hrvatskoj i u svijetu, koronavirus je opet i zaustavio i onemogućio taj projekt, s obzirom da onda škole više nisu odlazile niti na izlete, niti neku terensku nastavu. O pitanju broja žrtava logora Jasenovac počelo se raspravljati još za vrijeme Drugog svjetskog rata. I ta tema je bila uvijek aktualna i o njoj se često govorilo i nakon Drugog svjetskog rata pa sve do danas. Prepoznajući sve te rasprave i kontroverze koje su postojale u javnosti, spomen područja Jasenovac je 2005. godine pokrenulo projekt Poimenični popis žrtava koncentracijskog logora Jasenovac. Mi smo upravo krenuli tih 59.000 imena koja su već bila popisana u tom projektu iz 60. godina i kroz kontakte sa obiteljima žrtava, pregledavajući pojedine lokalne popise žrtava koje su isto tako postojale i na teritoriju današnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, kroz rad u arhivama,
nastavili smo popunjavati i dopunjavati čitav taj poimenični popis žrtava, tako da trenutno u našoj bazi podataka se nalazi nešto više od 83.000 imena žrtava. I isto tako kada nastupamo u javnosti, mi smo vrlo jasni da to nije konačna brojka, jer jednostavno nemoguće je pronaći sva imena žrtava. Treba napomenuti da ustaše baš i nisu vodili nekakvu preciznu evidenciju deportacija prema logoru, niti o tome što se događalo unutar samoga logora, tako da je u stvari nije sačuvana nekakva precizna dokumentacija iz samog vremena postojanja logora, nego se većinom popisi žrtava onda baziraju na nekoj dokumentaciji koja je nastala vezano za svjedočanstva pojedinih ljudi, ili se mogu naći recimo pojedine dokumenti koji su nastali na nekoj području grada ili općine, da se zna recimo u tom dokumentu stoji da je neka grupa ljudi, da li je to 20, 50 ili nekoliko stotina ljudi bilo deportirano prema logoru Jasenovac. Isto tako recimo postoji jedan problem vezano za romske žrtve, jer one često nisu bile ni popisivane, gdje recimo postoje dokumenti sa područja općine Županja gdje je samo navedeno koliko je vagona Roma bilo deportirano prema logoru Jasenovac s tog područja. S te strane još uvijek postoje u Hrvatskoj pojedine grupe koje i umanjuju taj broj od 83.000 ljudi i dovode u stvari u pitanje i poriču da se u logoru Jasenovac dogodio holokaust i genocid, a s druge strane postoje i dalje grupe, prvenstveno u području Srbije i entiteta Republika Srpska koja se nalazi u sklopu Bosne i Hercegovine, koji i dalje smatraju da je minimalan broj žrtava 700.000, ako ne i više od toga. Tako da se mi kroz ta naša istraživanja koja se bavimo, onda pokušavamo na taj jedan maksimalno ozbiljan, odgovoran i profesionalan pristup prema svakoj žrtvi na kraju i pristupiti ovoj temi. Odnos prema povijesti 20. stoljeća u Hrvatskoj je, rekao bih, malo specifičan i malo drugačiji nego onaj koji je na području ostalog dijela Europe. Zašto je to tako? Zato što je Drugi svjetski rat bio za većinu država Europe zadnji rat koji se vodio na teritoriju tih država. Što znači da je sjećanje na taj rat i dalje ono koje je dominantno. I sjećanje na žrtve holokausta i žrtve koje su stradale za vrijeme Drugog svjetskog rata je nešto što je vrlo prisutno u javnosti. Razlika u Hrvatskoj je ta što je u periodu između 1991. i 1995. godine ovdje vođen još jedan rat i na neki način sjećanje na taj rat je više u svijesti ljudi nego sjećanje na Drugi svjetski rat. Postoji još jedan razlog zašto je sjećanje na Drugi svjetski rat u Hrvatskoj ponekad izazovno, a to je da je hrvatsko društvo za vrijeme Drugog svjetskog rata bilo jako podijeljeno. Što znači da ste imali ljude koji su na jednoj strani bili pripadnici partizanskog pokreta otpora i na taj način su sudjelovali u Drugom svjetskom ratu, a na drugoj strani su bili ljudi koji su bili dio ustaškog pokreta ili su na neki način bili na toj strani. Naravno uvijek imate i onu treću stranu, to su ti po navodnicima promatrači, znači koji se nisu opredijelili na jednu niti drugu stranu i koji su pokušali preživjeti sve te strahote Drugog svjetskog rata najbolje što su mogli i
znali, obično je ta treća strana često i najbrojnija u sukobima. Područje Balkana, inače, i kroz povijest poznato da proizvodi previše prošlosti, kako je to rekao bivši britanski premijer Winston Churchill, i ta proizvodnja tog, pod navodnicima, viška prošlosti i povijesti dovodi do toga da ti događaji iz prošlosti kao da nikada nisu stvari završili. I na taj način dolazimo do te nekakve prijenosa te transgeneracijske traume, da čak i ove mlađe generacije koje su rođene nakon svih tih ratnih sukoba, kroz nekakve razgovore sa svojim roditeljima, sa djedom, bakom, sve te događaje nekako kao da i oni sami ih još jednom prolaze, i gdje se tu rađa nekakav čudan osjećaj nekakve nepravde koja je počinjena prema njima, prema članovima njihove obitelji, i onda iz te nepravde se rađaju svi nekakvi ti negativni osjećaji prema, pod navodnicima, onome drugome. I sve to onda dovodi u tu jednu održavanje tih jednih nekakvih konstantnih tenzija, i kao da ti događaji iz prošlosti u stvari nikada nisu prošli, nego su uvijek aktualni, i svatko ima nekako svoje osobno mišljenje i svoju nekakvu osobnu obiteljsku povijest koja ponekad nije u skladu s onom službenom povijesti, i rezultat toga je upravo tako jedno stanje u društvu, što se čini kao da ti događaji koji su bili već sada prije 70-80 godina, nekada i više, i dalje onda izazivaju nekakve podjele u društvu. Pa mislim da je jako bitno da današnje generacije, jako je sad prošlo već više od 70 godina od završetka Drugog svjetskog rata, znaju što se događalo u ovom razdoblju Drugog svjetskog rata, kada su i ovdje u Hrvatskoj, ali i u praktički u čitavom području okupirane Europe vladali rasni zakoni, kada su ljudi bili progonjeni na osnovu toga da su pripadali određenoj etničkoj grupi ili vjeri, kada je vladila diskriminacija i kada su počeli jedni takvi masovni zločini, koji su u stvari onda i doveli do holokausta, do genocida i do jednog pokušaja istrebljenja na području Europe židovskog naroda, a dobrim dijelom i romskog naroda, što je isto tako bilo specifično na području nezavisne države Hrvatske i srpskog naroda. Tako da čitave te povijesne okolnosti koje su dovele do takvih masovnih zločina, mislim da je bitno da i mladi ljudi više znaju o tome i da nekako znaju u društvu prepoznati nekakve tendencije koje se ponekad pojavljuju i da imaju jedan jasan izrađen stav osude takvih režima koji su doveli do takvih zločina i politika koje su vodile u sukobe i diskriminaciju pojedinih ljudi.